poljubac neki, poljubac. Korona. Zagrljaj. Gospodin nije rekao da je slobodno, ja neću. Još jedna šokačka Poljka. Ajmo. Ićemo noćas. Todore. Nećemo vama. Ajme kako li poživljaj. To su dubine boje. Opa! Kažemo one dvije ključne riječi. Živjeli mladenci. Živjeli mladenci! Dala si mi sve što se mogu dati. Dala si mi srce što me svuda vječno prati. Dala si mi ljubav svoju iskrenu, dok me bude za tebi sreću. Usta me zvizda